Postoje tri puno važnije stvari od toga kako kupiti Bitcoin i danas se bavimo sa sve tri u ovom kratkom videu, vraćamo se nakon 9 sekundi. Pitate se kako kupiti Bitcoin? Pošteno, naravno, možda ovaj video gledate u bulu kad su cijene već podivljale gore, možda smo već na all time high. Otvorili ste ovaj video jer vas zanima kako kupiti Bitcoin, znači negdje se dogodio taj okidač u vašoj glavi. Ajde pustite tu odluku sa strane, postoje tri važna pitanja na koja morate dati odgovor. Sami sebi i onda ćete shvatiti da li ste spremni ili niste spremni na kupovinu Bitcoin. Prvo pitanje, zašto vi želite kupiti Bitcoin? Da li je to vaša investicija, želite danas nešto uložiti u taj Bitcoin i očekujete već sutra velike prinose, zato jer su mnogi zaradili milijune? Da li je taj Bitcoin vaša investicija u kojoj vi kažete stavit ću ovdje pa neka stoji 2 godine. Ili je Bitcoin vaša mirovina pa kažete ulagat ću neko vrijeme u ovo pa tamo kad budem sa 60-70 godina da vidimo. Pitanje broj 1 je zašto vi uopće želite uložiti novac u Bitcoin? Jedno od najvažnijih pitanja je ovo pitanje broj 2. S kojim novcem? Da li je to višak vaših sredstava koje imate od plaće, od nekih prihoda? Da li je to novac koji ugrožava vaš život, život vaše obitelji, kruh vašeg djeteta na stolu? Da li je to novac koji će vam zatrebati možda za mjesec dana. Da li vi ulažete u Bitcoin novac koji vam ne treba i novac koji ste spremni zaboraviti na neko vrijeme, pa to može biti i na nekoliko godina? Budite oprezni. Ništa u ovom videu nije financijski savjet, nije kripto savjet. Ja nisam financijski niti kripto savjetnik. Kripto tržište je rizično, vi za sebe napravite vaše vlastito istraživanje. Ulagati u Bitcoin novac kojim izlažete svoju obitelj vam je veliki rizik i nemojte si to nikada dozvoliti. Idemo na razlog broj 3. Gdje ćete čuvati taj svoj Bitcoin? U trenutku snimanja ovog videa nije prošlo niti 24 sata, 11. po veličini mjenjačnica u svijetu HTX objavila da su imali hackerski napad, 4999 Ethereum je ukradeno. Prošle godine imali smo propad mjenjačnice FTX, milijuni ljudi su ostali bez svega. Gdje ćete čuvati taj vaš Bitcoin? Imate samo dvije opcije. Jedna je na mjenjačnici, druga je na novčaniku. Držati Bitcoin na mjenjačnici vam je veliki rizik. Ako ne želite imati novčanik, onda to držite na mjenjačnici, ali onda je svakako preporuka rasporedite to na nekoliko mjenjačnica. Nemojte to držati na jednoj. Ove godine blizu 60 kripto mjenjačnica je propalo. Ne želite si dozvoliti da propadne baš ona na kojoj vi čuvate vaš Bitcoin. Nameće se rješenje broj 2, a to je da si nabavite kripto novčanik. Trenutno na svijetu postoje stotine vrsta novčanika. Pronjuškajte što postoji na tržištu, odaberite si nešto, ali svakako sklonite taj Bitcoin na svoj novčanik. Samo kad je Bitcoin na vašem novčaniku, e onda je vaš. Kupovina Bitcoina je ozbiljna stvar i zato se nemojte zaletiti. I zato pročitajte i ovaj članak ovdje na našem portalu kriptoteme.io i nakon što pročitate taj članak, istražujte, neće Bitcoin nigdje pobjeći, a onda je najlakše doći do koraka kako kupiti Bitcoin.